Ne mogu ocjenjivati informacije koje nemam, pa ne mogu tako niti suditi je li u ovom konkretnom slučaju bilo riječ o osobi koja je ranije bila povezana sa nekim ekstremističkim osobama. Ali čisto kao pravnik mogu dati svoj stav da u ovom konkretnom slučaju kada je neko bio uhićen pod prijetnjom i ugrozom premijeru, a da se kasnije uspostavilo da se optužni prijedlog diže radi remećenja javnog reda i mira, smatram da se radi o nezakonitom lišenju slobode. Ako su u trenutku uhićenja postojale naznake da se radi o prijetnji terorizma, onda je to tako trebalo biti i naznačeno u trenutku uhićenja. Mislim da se sada tu naknadno pokušava naći neko opravdanje za situaciju koja se u pristojno uređenoj pravnoj državi ne bi smjela događati, a to je da bez pravne osnove nekoga lišavamo slobode i držimo ga u takvom stanju nekoliko sati. Ako je to terorizam i prijetnja premijeru, ja se stvarno pitam imamo li mi premijera koji sa svojim nogama čvrsto stoje na zemlji, a da mu glava nije poletila među oblake.